i ljudima koji ga zauvijek nose u sebi. Ulica Kestenja, po koja suza i tuga, radost, ljubav i veselje, mladost, zanos, prve ljubavi, sve su to pjesme koje kazuju, koje će uz njenu interpretaciju na klavijaturama popratiti naš voditelj zbora. Pjesme su Ja sam tamo gdje su moje misli, Darko Domaj, Fali mi, Dubravko Dujić Dunja i Stiglo je vrijeme za ljubav, Vesna Crk i Zoran Cikovac. U Savskoj naglo koči, nervozno zvoni iza mojih leđa i dok me putnici tramvaja časte psovkama, ja nemoćno stojim. Moja misa odlazi daleko i prolači se ispod baroknih svodova preko puta Gašparove apoteke, udiše miris starinskih lipa od dvorca do željezničke stanice jer lipan je. Kupa se u Dunavu, klizi čamcem niz voda od otoka, ustiše u maloj čiklji, zajedno sa zelenom tišinom sjenovitog Dunavca, ispijajući posljednje kapi rakije iz pivske boce sa čepom od kukuruza zvanom čokaj. Ljubavi duše moje, sačuvaj ovaj trenutak ukraden od sna. Slike sjećanja blude, prošlost je rasplela svoje kose u smole i ja ulazim u srijemsku slavonsku noć kao loš plivač koga gutavira. Noći su naše ljepljive i guste, u njih se upada kao u živo blato, bez nade da se dočekaju jutra. U takvoj noći ja gubim glavu od mlade krvi i starog vina, gubim i ono malo nezarađenog novca i ono malo dostojanstva. Noć me proždire, više ne razumijem ni riječi tog čudnog jezika u selu ugrofinskog podrijetla. Od sramote najradije bih propao u zemlju i da me više nema. Zato izgovaram, o zemljo, otvori se. Slavonske večeri i noći kad se jata vrana vraćaju kući, u granama bagremika se gube, bem ti zemlju dime galebovi bude. Fale mi slavonske večeri i noći, fali mi laveš, pasa, lutalica što u repu imaju čiča, fale mi žit, žitna mi polja fale i u njima najljepši cvijet na svijetu, fali mi različak, fali mi sve, nemam ništa. Samo mi slavonska sjećanja traju, fali mi plavi miris Dunava i dunavski zrak, hodam putem uz koji nema jarka, beti put kraj kojeg nema maka. Fale mi slavonske zore i jutra, kolke su mi grudi, nadimaju se jer u meni brenčaju tambura žice. Ko je meni, slavoncu, sudbinu zvijezde pisao, čvorke, vrane, same neke crne ptice.
E baš ću se vrati da mi svici svjetla pale u slavonskom šljiviku, da mi zrikavci zriču iz inata, da mi žita ne pale. Bem ti zemlju, di ptice ne krakću, ne gviču. Grad mog djetinjstva i sunce na zalasku, jedan toranj i jedna luka i vječnost neizmjerna. Uz šum vjetra i vala moj grad osluškujem, linija između života i smrti tajanstvena i tanka je. Činilo se, trajalo je dugo. Taj nalet nesreće, cijeli moj život rušio se, ali nije se ugasio. Stiglo je vrijeme za ljubav i ja ću ljubiti. Stiglo je vrijeme za stvaranje i radost i ja ću se radovati. Sad osjećam nadahnuće i proljeće na grudima. Pripadam svijetu, mom gradu i tebi. Neću se žalostiti. U potrazi za ljepotom budim se u 40. Plavetno nebo, potoci bistri, prostranstva daleka, prekrasni nebeski ocija i mladost odsanjena, nostalgična sjećanja i mir u ulici Kestenova. Ogromno crveno sunce odlazi na počinak, gasi se zlatno-crveni bljesak modrog Dunava, stvarnost kamenito teška na mojim je plećima, ali ostajem u gradu moga djetinjstva, gdje je vječnost neizmjerna. Stiglo je vrijeme za ljubav i ja ću ljubiti. Stiglo je vrijeme za stvaranje i radost i ja ću se radovati.